Bivši veleposlanik Hrvatske u Rusiji, Božo Kovačević. Dobar dan, dobrodošao gospodine Kovačević. Evo vidjeli smo, možda krenemo od ovoga ovdje, uz sve ono što je zamišljeno tijekom ovoga posjeta, jedna od točaka je i to hrvatsko iskustvo mirne reintegracije koje bi se dalo iskoristiti u Ukrajini, barem tako vjeruje hrvatska strana i ukrajinska. Je li to dobra ideja s gledišta diplomacije? Pa mislim da je dobro da se Hrvatska profilira kao zemlja koja može davati diplomatske usluge drugim zemljama. Sve ovo što se događa u Ukrajini doživljava se kao nešto analogno onome što se 90. godina događalo Hrvatskoj. Dio teritorija je okupiran izvan ustavnopravnog poretka Ukrajine, kao što je bilo u Hrvatskoj. Hrvatska je dio oslobodila vojno, dio zahvaljujući procesu mirne reintegracije. Tu sve analogije prestaju, jer ono što je prethodilo Erdutskom sporazumu, a to je sporazum temelje kojega je provedena mirna reintegracija Istočne Slavonije i Zapadnog Srijema, bile su oslobodilačke akcije Oluja i Bljesak. Toga u Ukrajini za sad nema. Pitanje je dakle da li Ukrajina može toliko osnažiti svoju poziciju pregovaračku kao što je Hrvatska osnažila tim oslobodilačkim akcijama. To je jedno. Drugo, cijeli kontekst Erdutskog sporazuma je znatno drukčiji nego je ovaj međunarodni kontekst odnosa između Rusije i Ukrajine. Znamo da su dogovori o budućem Erdutskom sporazumu postignuti u okviru pregovora o Dejtonskom sporazumu. Znamo isto tako da je hrvatska strana, odnosno predsjednik Tuđman, inzistirao da se postigne dogovor i o mirnoj reintegraciji Istočne Slavonije i Zapadnog Srijema kao preduvjet za hrvatski angažman oko definiranja Dejtonskog sporazuma i njegove provedbe. Srbija je dakle već dva izgubljena rata imala prije nego što je pristala na sporazum o mirnoj reintegraciji, a nakon što su predsjednici Milošević i Tuđman načelno sve dogovorili, cijeli predlog je išao na sjednicu Vijeća sigurnosti Ujedinjenih nacija. Tamo su u to vrijeme Sjedinjene Države i Ruska Federacija surađivale. Zajednički su čak predlagale rješenja za Hrvatsku prije nego što su provedene akcije Bljesak i Oluja. Dakle, Amerika i Rusija su tad surađivale. Danas su Amerika i Rusija na suprotstavljenim stranama. Rezolucija koju bi trebalo prihvatiti Vijeće sigurnosti ne bi mogla proći ako bi Rusija stavila veto. A kakav bi bio sadržaj te rezolucije s obzirom na aktualno stanje odnosa između Rusije i Ukrajine, teško je pretpostaviti. Dakle, to sve da nema stotinjak tisuća ruskih vojnika sad tamo na granici koji pripremaju po nekim izvorima ili informacijama invaziju, na to ćemo se osvrnuti, ali da toga dakle nema, ti sporazumi koji postoje Minsk 1, Minsk 2, koji su praktički mrtvi, odnosno ne provode se, ne bi bili dovoljna baza za ovako nešto? Pa ne bi mogli biti dovoljna baza zbog toga što suprotstavljene strane na radikalno suprotne načine definiraju te sporazume. U Minskom sporazumu stoji obveza da sve strane vojne snage odu sa teritorija Ukrajine. Rusija to tumači kao nemogućnost kijevske vlade da pozove bilo čije vojnike u skladu sa međudržavnim sporazumom i traži da osim ukrajinskih oružanih snaga nikakvih vojnika ne bude u Ukrajini, pa čak ni onih koji sudjeluju u vježbama međunarodnim u Ukrajini. A Ukrajina to tumači kao da sve ruske vojne ili paravojne snage koje jesu u istočnoj Ukrajini moraju napustiti Ukrajinu. I Rusija sebe predstavlja kao posrednika u pregovorima između ovih pobunjenika u Luhansku i Donjecku s jedne strane i ukrajinskih vlasti. A Ukrajina i Zapad Rusiju doživljavaju kao stranu
stranku u sukobu. I zbog toga Minski sporazum ne može biti proveden u djelo, a mislim da je predsjednik Zelenski uspio, barem djelomično u tome, da Zapad uvjeri da takva ruska pozicija je neodrživa. Kad sve to znamo, onda uopće taj tajming i nuđenja te priče oko hrvatskog iskustva s mirnom integracijom, pa i samog ovoga posjeta i potpisivanja deklaracije, kakav je on? Pa to je u funkciji daljnjeg poboljšanja odnosa između Hrvatske i Ukrajine. Ta deklaracija nema pravno obvezujući značaj. Ona će pripomoći vjerojatno intenziviranju gospodarske suradnje. Vrlo vjerojatno će pripomoći rješavanju manjka radne snage u Hrvatskoj, pa će biti olakšan dolazak radnika iz Ukrajine. I moglo bi se reći da je to, da je ovaj posjet koji je u povodu 30-godišnjice priznanja najvećim dijelom iskaz moralne podrške Ukrajini. Hrvatska ne može imati presudnu riječ ni kad govorimo o odnosima Europske unije i Ukrajine, ni kad govorimo o odnosima NATO-a i Ukrajine, ali Hrvatska može intenziviranjem odnosa sa Ukrajinom pripomoći ostvarivanju uzajamnih interesa gospodarskih Ukrajine i Hrvatske. Što se tiče te mirne reintegracije, mislim da je dobro da Hrvatska ima nekakvu diplomatsku inicijativu, ali temeljem onog što je naš premijer rekao, nije sasvim jasno na koji način bi Hrvatska uspjela postići taj cilj. A što bi se trebalo dogoditi? Predsjednici Putin i Zelenski bi se trebali dogovoriti o načelima mirovnog sporazuma, zatim se dogovoriti o sadržaju rezolucije Vijeća sigurnosti koju će i ruski predstavnik tamo podržati. I ako bi bila potpuna analogija s Erdutskim sporazumom, to znači da bi obje strane morale pristati da na godinu ili dvije snage Ujedinjenih nacija na terenu osiguravaju provedbu zakona. To je tako bilo Erdutskim sporazumom. Uređeno Ujedinjene nacije pod civilnom upravom Jacquesa Kleina, američkog generala, su osigurale mirnu integraciju. Možete li zamisliti da bi Rusija pristala na takav aranžman? Ne, nikako. Ali to sve vas pitam već i zbog izjave predsjednika Republike, vjerujem da ste je vidjeli jer ste čekali na ulazak u studio, kad on kaže Plenković je u Ukrajini, to je šarlatanstvo, da trebaš biti sebičan u vanjskoj politici. Ja imam empatije i simpatije za Ukrajince, ali ne mrzim Rusiju. Hoće reći, koliko sam ja shvatio, što sad tu živciraš Ruse? Pa ja, osim što se nikako ne bi složio sa načinom na koji predsjednik govori, mogu uvažiti to da intenziviranje prijateljskih odnosa sa Ukrajinom ne mora nužno značiti pogoršanje odnosa sa Rusijom. Ali s druge strane, odnosi sa Rusijom su već takvi da jedva da mogu biti pogoršani, jer znamo da se Hrvatska priklonila svim mjerama koje su zapadni saveznici poduzeli protiv Rusije nakon slučaja Skripalj, protjerivanje diplomata, a da pritom nikakav razlog u Hrvatskoj nije postojao za to. Dakle, odnosi su već narušeni. Pravi interes Ruske Federacije za Hrvatsku je prestao onog trenutka kad je Hrvatska odustala od realizacije naftovoda Družba i Adria. I zapravo Hrvatska kao država jedva da ima što izgubiti ako se i dalje pogoršavaju odnosi. Međutim, tijekom ovog posjeta Ukrajini premijer Plenković nije nikakvu neprijateljsku izjavu prema Rusiji dao, tako da ne vjerujem da će sama ova posjeta pridonijeti daljnjem pogoršanju odnosa između Hrvatske i Rusije. A je li nekakav drugčiji uopće odnos i moguć u smislu toga da je Hrvatska država članica i Europske unije i NATO-a, a tu je sad rasprava između Putina i NATO-a? Ili pozicija Hrvatske je definirana tim članstvom. Osim toga, davanje podrške zemlji čiji dio teritorija je okupiran je izraz moralne podrške, suosjećanja Hrvatske sa Ukrajinom, jer je Hrvatska prošla slično iskustvo, ali time nipošto
nije rečeno to da se u Ukrajini problemi mogu riješiti na identičan način na koji se mogli riješiti u Hrvatskoj. Ponajprije 90-ih godina Ruska federacija i Sjedinjene Američke Države su usko surađivale, da ne kažem da su uvelike bile saveznice u pronalaženju rješenja za bivšu Jugoslaviju. A Ruska federacija i Sjedinjene Američke Države su danas globalni protivnici i zbog toga nije moguće očekivati provedbu analognih rješenja. Ali to nije razlog da se sa Ukrajinom odnosi ne razvijaju i da se sa Rusijom održe koliko je to moguće normalni odnos. I na kraju recite nam onda, očekujete li rješenje ovoga što se sad događa i nakon razgovora dvojice lidera? Hoće li to završiti s invazijom, kako mnogi strahuju, ili... Pa, naravno, ne znam, ali temeljem onog što je meni poznato, čini mi se da Rusija u većoj mjeri blefira nego li je spremna organizirati opću invaziju na Ukrajinu. To uopće ne bi bio lak posao, tim prije što bi u slučaju da se to dogodi, Zapad, odnosno NATO pakt, još u većoj mjeri intenzivirao pomoć Ukrajini i to bi bila teško izvediva ratna operacija za Rusku federaciju. Osim toga, ne znam što bi htjeli postići. Čak i ako bi uspjeli pobijediti u ratu u jednoj fazi, kako bi držali pod okupacijom zemlju od 40 miliona stanovnika. Meni se čini da je to iracionalno i da ruska vlast nije spremna na takve poteze. Meni se čini da ruska vlast u čestom pozivanju na hrvatski primjer očekuje da bi Ukrajina mogla poduzeti vojno oslobodilačku akciju po uzoru na Bljesak i Oluja i time pokušala osloboditi Donjeck i Luhansk, a mobilizacija ruskih snaga na granici sa Ukrajinom je pokušaj, po mom mišljenju, pokušaj odvraćanja Ukrajine od takve namjere. A razgovor predsjednika Bidena i Putina je po mom mišljenju trebao doprinijeti smanjivanju napetosti i otklanjanju mogućnosti da Ukrajina poduzme takvu vojnu akciju. Isto treba reći da Luhansk i Donjeck nisu jedina područja Ukrajine koja su pod ruskom kontrolom. Tu je Krim. Krim se ne spominje, ne spominje u minskim sporazumima i ne spominje se više u dijalozima Zapada sa Rusijom. A za Ukrajinu je to problem. A ako odnose Amerike i Rusije stavimo u globalni kontekst, u kontekst zaoštravanja odnosa između Amerike i Kine i svijesti Amerike da bi joj bilo dobro da joj Rusija djelomično bude saveznik, recimo u nagovaranju Kine da pristane na bilo kakav multilateralni aranžman kontrole nuklearnog naoružanja, onda možemo očekivati da će Amerika neke ustupke napraviti Rusiji, inače Rusija joj neće biti spremna pomagati u odnosima sa Kinom. I to su za Ukrajinu nepovoljne vijesti. Dobro, znači velika igra i vezana trgovina na neki način. Meni se tako čini i zbog toga mi kao mala država ne bismo trebali s previše strasti se stavljati na stranu ovog ili onog igrača. Trebamo ponajprije voditi računa o svojim interesima, voditi računa o međunarodnom pravu i tamo gdje pretpostavljamo da se naš glas može čuti, trebamo ga izreći na takav način da od toga imamo više koristi nego štete. Gospodine Kovačević, hvala vam lijepo što ste bili gost N1 Studio Živo. Hvala vama.